Dobar dan, sa vama je Balkanation. Evo ga, idemo dalje s lekcijama Master of Roleplay. Idemo na 15. lekciju. Znači, ovako. Idemo na Game Mode. Tako, yes. Znači, ovdje stavljamo 15. Tako je. Znači, u ovom tutorialu bavimo se sistemom za podstanare. Znači, ovako moramo na papir staviti sve kako ćemo to raditi. Znači, ja sam to zamislio ovako, da igrač dođe u agencija za iznajmljivanje nekretnina, tako ćemo je nazvat. I onda, samo malo. Nina, šuti! Hvala! Znači, onda samo jednostavno, bit će dva pick-upa. Na prvom pick-upu će igrač moći namještat. Moće namještat kako se zove, da li da se kuća iznajmljuje, da li da se ne iznajmljuje, da li da izbaci podstanara, ovo ono. A na drugom pick-upu će biti za podstanare, znači da izabere kuću koju želi biti podstanar, itd. Znači idemo prvo na server, znači upalit ćemo server prvo i idemo na njega dodati poziciju za agenciju za nekretnine. Znači ja ću to napraviti pa ćemo nastaviti. Evo ga, lozinka. Znači ja ove bizeve stavljam bez veze, totalno ništa ništa, kako da to nazove, ništa to ozbiljno. Znači to tek toliko da nešto naliči na neki biz, evo to ćemo staviti, ovdje nam je ammunition. Evo stavit ćemo ovdje. Jazz Mags, more, stavimo ovdje. Save, evo ga, i sad izađemo. Izašli smo van, idemo na My Computer, download, My Documents, San Andreas, Samp. Sad ovdje krivo. Save Positions, ovo ćemo kopirati x iz x, tako. Save. Ovo nam ne treba, možemo ugasiti. Sad odemo na Game Mods, idemo u Script Files. Znači biz, tu ćemo to dole. Znači, nula nije kupljen, država je vlasnik, agencija za iznajmljivanje nekretnina, agencija, kako ćemo to, kako ćemo nazvati, agencija za iznajmljivanje, taman je ovo 24. Odlično. Znači agencija za iznajmljivanje. Ovo nam je x, ovo nam je y i ovo nam je z pozicija. Kopiramo interior koji je isti kao i za sve ostale. Znači x, y, z, 0 koliko novaca ima u bizu 12.000. X i z, tako je. Evo ga. Gore. Save. Ugasimo. Server, cv, biz, tako. Sad ćemo to ovdje. House boja. Znači moramo tu dodati max biz 13. Znači da znamo da smo dodali još jedan biz. I onda idemo ovako. Tako. Znači new text 3D, burza nekretnine, tekst. Znači neće biti iznajmljivanje stvari. Iznajmljivanje kuća. To ćemo na papir sve staviti. Inače ja tako volim raditi. Znači kad radim neki sistem, sve bitne stvari stavim na papir. Samo sam ovaj prošli skužio. Nema veze. I onda si to pišem. Znači iznajmljivanje kuća, tekst. I onda ćemo staviti iznajmljivanje kuća, pic. Tako. Idemo. Iznajmljivanje kuća, pic. Znači ovo ćemo spremiti. Tako. Spremamo ID od
agencije za iznajmljivanje kuća i tako ćemo staviti ovdje. Evo ga. Dobro, ćemo pobrisati. Evo ga i sad idemo dole. U game mode i init. Evo već to. Sad ćemo to kopirati. Tako. Stvarno agencije za iznajmljivanje kuća. Tako. I da. Znači ide nam iznajmljivanje kuća, pic. Tekst. Tako. Iznajmljivanje kuća. I ovdje ćemo staviti isto agencija za iznajmljivanje kuća. A ovdje? Ovdje možeš trgovati. Ovdje možeš postaviti, postaviti svoju kuću na iznajmljivanje. Ovdje možeš iznajmiti neku kuću. Tako. Znači da može iznajmiti neku kuću. Ovo ćemo kopirati. Stvar neće, madar ne vezi. Nije boja 11 nego boja 12. Znači interior broj 12 moramo promijeniti. I ovdje. Ne. Evo 12. Znači to smo napravili. Sada moramo stvoriti dijalog neki. Define. Iznajmljivanje dijalog. Iznajmljivanje dijalog. Znači ovako. Iznajmljivanje dijalog. Znači taj dijalog, znači igrači morate imati kuću da bi ga mogu koristiti. Znači stavit ćemo ovako. Prvi u tome će biti, znači postavi na iznajmljivanje. Znači iznajmljuj kuću, ovako ćemo staviti. Iznajmi kuću i prekini najam. Prekini najam. Znači iznajmi kuću i prekini najam. Znači postavi najam. Postavi cijenu najma. Može cijenu najma. To se ja piše na papirtu da znamo. Znači postavi cijenu najma. I šta? Znači ovako stavit ćemo igraču dijalog. Kad klikne, znači da li igrač želi iznajmiti kuću, da. I onda ćemo biti, znači prikazat ćemo se iznajmi. Znači to će nam biti taj. Onda define iznajmljivanje dijalog. Postavke 27. Znači ovako se to moramo novo pobrisati, jer to nije ništa. Znači iznajmljivanje. Dijalog. Iznajmi. Tu će nam biti da li želiš iznajmiti bla bla bla. A ovo dole iznajmljivanje. Postavke. Znači tu će nam biti, znači prekini najam. Najam. Postavi cijenu najma.
i izbaci podstanara. Tako to će nam biti. Znači prekini najam, postavi cijenu najma i izbaci podstanara. A stvorit ćemo novi dijalog. Define iznajmljivanje, dijalog, izaberi. Znači to će biti 28 i define iznajmljivanje. Znači ako igrač nije nigdje iznajmio, da izabere. Tvrdi. Define iznajmljivanje. Dijalog. Znači potvrdi. Kini 30. Znači ovdje stavit ćemo ovako, u stvari to ćemo tu napisati, ja to pišem na papir, ali to ćemo ovako, možemo i ovdje napisati, jer ćemo papir tu i tamo baciti. Znači tu ćemo staviti dijalog koji služi za postaviti iznajmljivanje. Dijalog koji služi za, znači ovo je za postaviti najam, ovo je za postavke najma i prekinut najam. Onda moramo define iznajmljivanje, dijalog. Kako da stavimo? Ovo je već potvrdi iznajmljivanje, dijalog. Stavit ćemo ovaj dijalog. Ovo je prekini najam. Zatvori. Ovo ćemo staviti 28, ovo ćemo 29, ovo ćemo 30 i ovo ćemo 31. Znači za prekinut najam. Dijalog koji služi za potvrdi prekid najma. Čekaj šta je ovo? 27, ovo je 28. Tako. Onda idemo aha. Moramo još jedan definirati. Define iznajmljivanje, dijalog, cijena. 28, ovo ću možda staviti 28. Onda dijalog koji služi za postavku cijene najma. Znači dijalog koji služi za potvrditi prekid najma, znači to da potvrdimo prekid najma. Onda dijalog koji služi da igrač upiše gdje želi iznajmiti kuću. Onda iznajmljivanje, dijalog potvrdi. Dijalog koji služi da igrač potvrdi iznajmljivanje i dijalog koji služi da igrač upiše i izabere da li želi prekinuti iznajmljivanje. Tako je. I to je to. Znači ti će nam dijalozi trebati. Ja ću to isprintati sad. Tako je lakše. Malo stvari neću isprintati stvari. To ćemo samo kopirati i staviti pod on dijalog na kraj. I sada moramo, znači stvorili smo ta dva pika, pa evo to mi je već ovdje, ovako neke stvari su već ovdje. To ćemo tu staviti. I onda idemo iznajmljivanje kuća. Tako. Kopirati, to mi treba. Ponovo. Idemo.
staviti. Da mi to tu bude sve pri ruci. I znači ovako sada idemo na statistika. Set var int player id podstanar -1 i set var int player id podstanar cijena 0. Govori da li je igrač podstanar i u kojoj kući. Govori koliko igrač plaća podstanarstvo. Znači što ćemo napraviti? Taj podstanar i cijena. Odlično. Podstanar i podstanar cijena. Znači to ćemo igraču staviti koliko on mora plaćati rent. Pa ako vlasnik izmijeni cijenu renta, da ne bude on izmijeni cijenu renta na najviše minutu prije plaće i njemu skine sada sa plaće maksimalno. Znači on će platiti to i na obavijest će dobiti igrač je povisio cijenu iznajmljivanja, taj vlasnik kuće je povisio cijenu iznajmljivanja tu i tu. I onda on, ako više ne želi biti podstanar, ode jednostavno prekinuti podstanarstvo. Onda idemo dalje. Znači ovdje ćemo staviti ovako. Podstanar cijena. Idemo dalje ovdje isto. Podstanar cijena. I ovdje isto podstanar. A ne. Ovdje. Tako. Podstanar. Tako. To je to. Znači što ćemo napraviti? Idemo na info samo da vidim nešto. Ovdje dobro name, level, price, interior, pits, locked, rent. Aha. Rent. Znači rent je da li se kuća iznajmljuje i za koliko. Znači ako se kuća iznajmljuje, tu će jednostavno pisati cijena za koju se iznajmljuje. Znači ako je 0 onda se ne iznajmljuje, ako je 1 onda se iznajmljuje za 1. I rent name, rent name, podstanar. Tako, znači i onda idemo save house. Tako, save house, idemo po save house. Da vidimo. Koji server? BNRPXexe. RPXexe. BNRPXexe. Ja to samo bratu govorim lozinku. Znači ovako. Sada ovo iznajmio. Znači if rent je jednako 0. Ovako ćemo staviti. Znači kad igrač stavi rent je 0. Znači stavit ćemo to. Else if, znači ako rent, znači ovako, kada igrač stavi kućno iznajmljivanje, pisat će samo cijena koliko košta za iznajmiti. Da kad neko iznajmi, umjesto cijene pisat će igračevo ime koje je iznajmio. Znači ono, kad neko iznajmi nije bitna više cijena koliko se iznajmljuje kad je već neko iznajmio kuću, tako da ono. Znači, sad idemo. Sad je ta cijena iznajmljivanja, jer se to sprema? Nigdje.
upališ T, pa ugasiš i onda. Znači h-info, h-ovned, owner name. Ovdje imam neku greškicu, šta je ovo? Z, ide. Interior, local, cache i rent name. Interior, local, cache i rent name. I rent, aha. Znači moramo otići na desktop. I moramo otići na... Gdje nam je master of roleplay, evo 15. Script files, ne users, nego house. Aha, iznajmljuje se. Znači, ako je if strcmp h-info i h-rent name. Znači, samo malo da ja to napišem pa ćemo mi to lako. If strcmp rent name true. Znači, ako se kuća iznajmljuje, ako se kuća ne iznajmljuje, pisat će ovako. Ako se kuća iznajmljuje, znači pisat će, ako se kuća iznajmljuje i ako nije iznajmljena, znači pisat će cijena. Znači, pisat će cijena, znači to sad moramo ovo ću kopirati, i pisat će cijena, znači vlasnik, cijena kuće, level kuće, cijena iznajmljivanja, znači tu ćemo stati na cijeni iznajmljivanja. Evo ga, cijena iznajmljivanja. I samo ćemo maknuti rent name. Evo ga. Znači jer nas zanima cijena iznajmljivanja. Evo ga. Ali, tako. Jel se, znači ako je iznajmljena, ako je iznajmljena, pisat će vlasnik, cijenu iznajmljivanja ćemo maknuti. Tako, i iznajmio, ovo je iznajmio, x ćemo ugurati ispod vlasnika. Evo ga. H-info, h-name, h-rent ćemo maknuti i ovo ćemo x, name, tako. Evo ga, rent name. I sad ćemo ovo zatvoriti, to ćemo pobrisati ove. I tako, moramo još jedno zatvoriti. Evo ga. I sad će se to tako update najvjerovatnije. Sad ćemo vidjeti. Znači sve je točno. Idem ja na server samo baciti oko. Da li to sve radi. Evo ga, pišemo lozinka. Sad ćemo vidjeti par kuća. Da li je to tako kako smo napravili, kako smo to zamislili. Evo tu imamo par kućica lijepih. Stvari što uopće nisu učitane kuće. Što nisu kuće učitane. Idemo to provjeriti. Znači ovako, ja mislim da je greška bila ovdje. Znači ne iznajmljuje se ništa. Iznajmljuje se 1000, ostavit ćemo 1000 ovdje. Cancel. Netko nešto. Evo sad ćemo vidjeti. Da li će to... Nije sad uopće učitalo kuće. Uopće mi ne učitava kuće. Load house. House ini. House ini. Sad nam ne učitava kuće, ne znam zašto. Zašto nam to sad ne učitava? Baš ne znam zašto mi sad to ne učitava, možda. Sve mora biti točno i ovdje je sve točno. Koja muzika? Nešto smo negdje pogriješili.
Idemo vidjeti pod load house. Load house. Idemo probati print. Nadal uskačiš, uopće nije bitno. Krivo. Imati. Znači nije nam nigdje ispisalo, ovo nije. Uopće nam ne učita, zašto nam ne učita load house? Load, ne. Add player class. Jel ovdje uopće prođe? Print. Ćemo probati ponovo. Ko da se ništa ne dešava. Morat ću. Load biz, load house, čekaj, load biz 13, a load biz 13, 13. biznisa nema. Ajmo probat to. Kako nema? Sad probat. Ne. Burza nekretnina biz ID. Max biz 13. Čekajte, nešto nije dobro s ovim pavnom. Master of roleplay game modes. Yes. Morat. Ja, da, naravno. Ovdje smo zaboravili agencija za iznajmljivanje. Znači level ćemo staviti 14 i cijenu ćemo staviti 600.000. To smo zaboravili, majku i njenu. Možda će sad raditi CV biz. Evo ga, sad radi. Znači sada nas sve radi, a to je najbitnije. Idemo samo na server skoči da vidimo kako to izgleda. Evo ga, konektiramo se. Lozinka. Oho, padamo. Da vidimo, znači. Znači država, jednostavna kuća, ta se ne iznajmljuje. Ni ova se ne iznajmljuje. Čekajte, iznajmljuje se neka 6, 7, to može biti ovo možda. Evo mi šteka. Ni ova se ne iznajmljuje. Ova se iznajmljuje. To! Iznajmio država. Ja sam krivo stavio, majko. Vlasnik. Netko nešto iznajmio država. Pogriješio sam. Dobro, to ćemo srediti. Znači evo kad je iznajmio neko piše to, a kada je cijena iznajmljivana, kad nije niko iznajmio, kako nam onda piše, to je ovdje ja mislim. Evo ga, cijena iznajmljivanja $100. I tu neko može sada iznajmiti. Znači ok je sve. Ja izašli smo van. Znači sve je ok. Sada šta moramo? Moramo ići na... Aha. Ojoj, što se skrivo. Close window. Znači moramo ići na kuću load house. Gdje nam je taj load house? Ispod tu negdje. Load biz, load house, save house. Znači stavili smo. Znači ime kuće ide ime kuće, pa ide vlasnik, pa tek onda. Evo ga. Ide vlasnik, pa onda cijena. I to ćemo staviti sada na kad se kuća učitava, znači evo ga sad će. Da će to biti ok. Format tekst. Else, evo ga. Sad bi to trebalo biti sve ok. 1, 5, 6, str2. Str2. Ćemo zamijeniti, replace str2, str. Majko mila.
meni dešava. Select text only, jest to. Evo ga. Sad je sve točno. Znači to smo napravili. Sada, onda, kada smo to napravili, sad idemo na naše dijaloge. Znači ovako. Sve ćemo riješiti u dijalozima. To je to, hoćeš nas funkciju treba. Dobro, to ćemo kasnije definirati neke funkcije. Znači on dijalog. Evo ga, ovdje smo. Znači to je taj else dijalog. Znači. Znači agencija zanima kako ovdje možeš postaviti svoju kuću na iznajmljivanje. Znači to je pickup 0. Iznajmljivanje, dijalog, iznajmi. Znači ovako. Znači pokupi pickup od agencije za iznajmljivanje kuća. Pitskup za postavke iznajmljivanja. Znači else if pickup id je jednako pod iznajmljivanje kuća pik, znači 0, to nam je onaj nulti, onaj prvi nam je za drugo. Znači idemo show if get var int play id, znači house je jednako -1, return send client sage player id -1, crvena. Kako bi postavljao iznajmljivanje kuće, moraš imati kuću u vlasništvu. Tako. Idemo na show player dialog. Player id iznajmljivanje dijalog postavi the dialog style list. Znači taj dijalog, to nam je prvi dijalog, ja mislim da je iznajmi, nije iznajmi. Iznajmi. Mi smo stavili postavi, ajde. Postavi. Tako. Znači iznajmi. Dijalog style list, znači sad ćemo burza boja, isto, nije bitno. Agencija za iznajmljivanje, tako. Prvi nam je, rekli smo ovako, da. Znači if znači ako igrač nije vlasnik niti jedne kuće, znači pošaljemo se ova poruka if get if h info, znači ako se kuća od igrača ne iznajmljuje, onda ćemo pokazati dijalog da ju stavi iznajmljivanje. H info get var int play id house. Je jednako 0, znači ako se ne iznajmljuje i ako se iznajmljuje. Tako. Znači ako se iznajmljuje x. Da li želiš iznajmiti kuću? Da. Ne. To je to. Da li želiš iznajmiti kuću? To je sasvim jednostavno, ništa kompliciranje ne treba biti. Ovo ćemo ići ovdje. Znači to će nam biti ovdje. Ovako.
Ovo je 802. 802. Postavke. Aha, ovo je postavke. Go 802. To smo ovdje, onda idemo. Znači, ako se kuća ne iznajmljuje, pokaže mu se da li želi iznajmljivati dijalog. Ako se iznajmljuje, onda idemo show player dijalog, player ID. Znači, pokazujemo mu dijalog za postavke. Znači, ćemo staviti msg box. Tako. Iznajmljivanje. Dijalog postavke. Dijalog. Style. List. Malo vode. Naravno opet burza boja. Agencija za iznajmljivanje. Tako. Sad. Znači prvo nam je prekini iznajmljivanje. Onda namjesti cijenu iznajmljivanja i izbaci podstanara. Izaberi, odustani. Tako. I to ćemo pokazati. Onda idemo. Ako igrač pokupi pick-up od agencije za iznajmljivanje kuća, pick-up za postati prekinuti biti podstanar. Tako. Znači, else if pick-up skupi d je jednako iznajmljivanje kuća pic, znači ako je to onaj drugi, znači ovo je jedan. Ok, if get var int player id podstanar. Get var int player id podstanar. Znači ako je igrač podstanar, znači možemo staviti to da vi to bolje razumijete, znači 1. Ako je igrač podstanar, onda ćemo mu pokazati dijalog ovako, ćemo nakopirati te dijaloge. Izaberi, izaberi i prekini, dobro. 26, 78, 29, 30, 31, 32, 31, 31. Znači, kopirat ćemo ovo, go 802. Tako je, tu smo negdje. Tako. If get var int podstanar je jednako je. Znači, ako je igrač podstanar, onda ćemo pokazati ovaj dijalog za prekinut bit podstanar. Znači, show player dialog player id. Znači, pokažemo ovaj dijalog. Dijalog. Style msg box. Burza boja. Agencija za znači agencija za iznajmljivanje, da, sutra, znači string ćemo napraviti neki, da, ne. Znači, ovako ćemo staviti, stavit ćemo ovdje gore, newstr 128, format strings is off string, da li želiš prekinuti iznajmljivanje burza boja kuća bijela s, onda ide n, burza boja vlasnik bijela ta kuća, onda ide n, pa ide burza boja vlasnik cijena iznajmljivanja bijela
tako. Znači to nam ide ovako. Stavit ćemo house ID. House ID je jednako get var int player ID. Ne, jel podstanar, šta ja pišem? Pa podstanar jednako je, znači podstanar nije jednako -1. Da. Get var int podstanar. Znači to. Sad ćemo ovako. House ID. Znači ako mu house ID. Znači ako mu je house ID -1, znači da nije nigdje iznajmio. Ko što je, znači podstanar. Ako je -1, ko što je kad se registrira stavimo -1, znači da nije nigdje iznajmio. Znači, agencija za iznajmljivanje. D. Znači D, moramo staviti za broj. Forma da li želiš prekinuti iznajmljivanje? Da. I onda idemo h info, house ID, h name, h info i house ID, h owner i h info i ne i nego house ID, h rent. Tako. I to ćemo mu poslati. Ha, else. Iznajmljivanje, dijalog. Sada. Moramo igraču pokazati. Znači da želi prekinuti. Znači show player dialog. Player ID. A ne, dobro, izvinit ćemo. Show player dialog. Znači, da izabere. Dialog. Style, input. Znači da igrač piše gdje želi. Dialog style input. Burza boja. Agencija za iznajmljivanje. Upiši ime kuće koju želiš iznajmiti. Iznajmi. Odustani. Tako. Evo ga. I ovdje nam ide return 1. Tako. To je to. Sad ovimo da li to radi. Sve kako treba. Trebalo bi. 2 errora. 803. 803. If h info. Rent. Rent. Zaboravio. Owner. Owner name. Tako. Evo. To smo napravili. Idemo to baciti pogled na server. Na to. Evo ga. Znači idemo u tu agenciju za nekretnine gdje smo je napravili. Gdje smo je napravili? Tu smo je napravili. Ne, agenciju za iznajmljivanje. Tu smo je napravili, ali nismo dodali onaj biznis. Idemo to napraviti. Znači šta smo napravili? Zaboravili. Aha, naravno. Čekaj, agencija za iznajmljivanje. Delete yes. CV biz. Evo ga, sad će to raditi. Ne, to i sad pokrenemo server, idemo na server. Da konektiramo se. Lozinka. Spavnamo se. To je to. Šta je ovo? Iznajmljivanje. Ne želim mi uloviti agencija za iznajmljivanje. Morat ćemo povećati ovaj. Ništa, idemo to povećati u skriptu. Znači, dođemo. Sad nam je to nije dobro. Znači,
moramo ići u skriptu. B name. Max player name, stavit ćemo 32. B name. To je to. Sad će valjda radit. Mislim sad će valjda radit, sad mora radit. I idemo na server. Idemo to. Lozinka. Sad ćemo vidjeti. Sad je opet nema. Ja ne mogu vjerovat. Ajmo vidjeti šta sad ne valja. Opet nam je uvijek krivo učitalo. Idemo delete yes. CV i bis. Ajmo probat sad ponovo. To su takvi problemi. A necrohairs. Ovoga. Valjda sada hoće raditi. Ćemo vidjeti. Evo ga, agencija za iznajmljivanje. Posao, nema posao. Uđemo. Agencija za iznajmljivanje kuća. Ovdje možeš iznajmiti neku kuću. Ali nam je to nešto... To nam je nešto sve na jednom napravljeno. Zašto je to tako? Ejoj. Dobro. To nam... Dobro, znači to smo vidjeli da radi. Malo mi se srušilo sad, ali nema veze. Znači to smo vidjeli da to radi. Sad moramo... Znači taj... Što nam prikazuje na istom dijelu. Create 3D text label, da vidimo di nema problem. Iznajmljivanje kuća tekst, eto, oko teksta me zanima. 8272. Zašto nam je ovo isto napravljeno? Čekaj, ovdje nije. I ovo je potpuno isto. Burza nekretnine, aha. Ja sam to kopirao, a nisam pazio. Da vidimo da li se ovdje razlikuje. Da, ovdje se razlikuje. Ja sam to kopirao, nisam pazio, znači moram ovaj drugi kopirat. CRLC. Ja sam to kopirao, nisam pazio da mi isto bude. Evo ga, i ovdje gore isto. A još di nema, to je to. To nisam pazio. Dobro, nema veze. Znači, bitno da nam to sada radi. Moramo ići on player. Pick. Podstanar. Idemo ovako gore prvo. If get var int player id house nije jednako -1 return send slijed message player id -1 crvena ne možeš biti podstanar jer imaš kuću. Eto, jer imaš kuću. I to je to. Znači, i kad ide kupit kuću, ako je podstanar, tu moramo isto napraviti on player pick on the house. Kako? Burza nekretnine. Tako je. Burza nekretnine, već si vlasnik jedne kuće. Znači, if get var int player id podstanar nije jednako -1 return send slijed message
player ID -1 crvena. Ne možeš kupiti kuću jer si podstanar. Tako. Evo ga, to ćemo staviti. Da igrač ne može kupiti kuću ako je podstanar. Kompilamo i idemo dalje. Else if dialog id je jednako, znači iznajmi if response return 1. Tako, znači ako klikne response return 1, to je to. New house id jednako ne get var int player id house. Znači stvaramo novu funkciju u kojoj da nam piše id kuće koje je igrač vlasnik. If house je jednako -1. Znači ovo je tek toliko debug, znači ako igrač nije vlasnik kuće, a pokaže mu se dijalog da mu se ništa ne napravi. Sad moramo namjestiti, znači ako igrač iznajmljivanje, sad moramo to njemu napraviti. Znači ovako ćemo napraviti. Show player dialog, player ID. Znači služi za postaviti. U stvari show player dialog, player ID, close dialog. Dialog style msg box. Burza boja. Agencija za nekretnine. Za iznajmljivanje. Tvoja se kuća sada iznajmljuje. Cijena iznajmljivanja je postavljena na $100. Na $100. Ako želiš, možeš ju promijeniti. Zatvori. Tako, znači pokažemo mu jedan gumb. Znači, to da mu je iznajmljena. I onda idemo info house id rent je jednako 100 save house. Tako. I znači spremimo da mu je cijena rentanja 100, sasvim jednostavno. I za iznajm. To je taj. Znači dijalog za namjestiti kuću na iznajmljivanje. Tako. Idemo dalje. Znači to mu automatski namjesti rent na 100. Onda idemo dalje. Znači else if dialog id je jednako iznajmljivanje dijalog postavke. Dijalog za izabrati da li igrač želi prekinuti iznajmljivanje kuće, namjestiti cijenu iznajmljivanja ili izbaciti podstanara. Znači to nam je onaj dijalog gdje ćemo
namjestiti, znači if dialog id if response return 1 if list item je jednako 0. Znači ako izabere prvi, onda moramo new str 128 format str saformatiramo string, znači u dužini stringa, znači koji je string ovaj ovdje, u kojoj dužini, znači ovoj dužini 128. Ovako. Da li, znači bijela, da li želiš prekinuti iznajmljivanje kuće. Evo stavit ćemo kuće. Da li želiš prekinuti? Onda ide burza boja. Onda ide kuća. Ime kuće. Bijela. Znači ime kuće bijela. Da poslije imena kuće ćemo napisati burza boja. Vlasnik bijela. Da idemo burza boja. Iznajmio bijela. Burza boja. Cijena iznajmljivanja bijela. Znači onda ide ovako. H-info. Wholesale. H-name. H-info. Wholesale. H-rent name. H-info. Wholesale. Name, rent name, a H-owner. H-info i i nego wholesale. H-owner. Znači vlasnik info. Rent, rent. Evo ga, to je to. Znači, show dialog, player ID. Znači, pokažemo mu dialog. Znači, to je za zatvorit, za prekid. Dialog, style, msg, box. Burza boja. Agencija za iznajmljivanje. STR. Ćemo staviti 256, ne znam da li će se ispisati. Prvo ćemo hoći. Agencija za iznajmljivanje. String, da. Ne. Evo ga. Onda if else, if list item je jednako 1. Format str, size off str. Bijela. Koliko želiš namjestiti cijenu iznajmljivanja? Na koliko želiš namjestiti cijenu iznajmljivanja? Onda idemo burza boja. Trenutna cijena bijela. DS. H info. Wholesale. H. Rent. Idemo na show dialog. Player ID. Znači to je cijena. Dialog. Style input. Idemo na agencija. str. Postavi. Odustani. Tako.
to je to. I onda idemo na još jednu. Else if list st list item je jednako 2. Format str size off str bijela. Da li si siguran da želiš izbaciti podstanara? Burza boja. Podstanar. Bijela. H info i h wholesale h rent name. Show dialog player ID. Morat ćemo novu define iznajmljivanje dijalog izbaci 32. Dialog style msg box burza boja agencija za iznajmljivanje str odustani. Idemo, znači ovako, if str cmp h info wholesale h rent name iznajmljuje se true show dialog player